Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj pool day sa fokusom na rast mišića. Krenimo odmah. Započeo sam sa ruskim zgibovima i uvijek volim započeti sa njima, pošto su kompleksna vježba i uvijek ih započinjem, bilo to push ili pull trening. Radio sam piramidu od 10 do 1. Naravno, bile su veće pauze kod većih brojki, a kad su bile manje brojke, gledao sam da su pauze što kraće kako bi time under tension bio što veći. Druga vježba koju radimo su horizontalni ležeći pulovi na karikama. Znači, to je neka simulacija veslanja u teretani, tu nam rade naši romboidi. Radili smo 4 serije po 10-12 ponavljanja i stvarno pumpa u bicepsu je ono baš dobra. Onda smo radili chin upove i to na način da smo radili spojenu piramidu od 3 do 6 i vraćamo opet do 3. Znači, radimo 3, pauza 5 sekundi, radimo 4 i spajamo koliko god možemo. Naravno, vi sve ove vježbe možete prilagoditi i napraviti kako vama odgovara, to jest shodno vašem fitness levelu. Evo, ja sam konkretno došao do 5. Na kraju smo radili biceps curlove na karikama, kao što vidite. Također, jedna dobra izolacijska vježba, nije najbolja, ne izolira kao u teretani, ali svakako fin finisher za kraj. Tako da, eto.